Kada djevojčice počinju nestajati, južnjački grad postaje mjesto nezamislivog užasa. Lukavi serijski ubojica bio je na slobodi. Dok je izbjegavao uhićenje, mučio je jednu obitelj. Bio je grabežljivac, otimao je djevojčice i mlade žene u sred bijela dana. Bio je sadist, nazivao je obitelj žrtve, zajedljivo ih bockajući, a zatim razbijajući njihove nade. Ja sam Jim Kellstrom, bivši načelnik FBI-eva ureda u New Yorku. Serijski ubojica, tko god da je on bio, mogao je proći u društvu neopaženo, a opet je žudio za pažnjom koju su mu donosili njegovi zločini. Negdje u toj kontradiktornosti ležao je ključ njegova raskrinkavanja. 31. svibnja 1985. grad Lexington na gorućih 37,8 stupnjeva. Sherry Faye Smith pobjegla je od vrućine na zabavu pokraj bazena sa svojim dečkom i drugim vršnjacima maturantima. Radovala se bezbrižnim danima između završnih ispita i mature. Cijelo ljeto i ostatak života čekali su ambicioznu 17-godišnjakinju. Živjela je sa svojom obitelji u mirnoj ruralnoj zajednici. Dom Smithovih nalazio se na velikoj parceli guste šume, a kuća je bila oko 200 metara od ceste. Sherin tata Robert Smith bio je mjesni pastor. Taj petak popodne radio je kod kuće u uredu. Podigao je pogled i vidio kćer kako skreće u kolni prilaz i kako se zaustavlja da uzme poštu. U sljedećih nekoliko trenutaka život u Lexingtonu u Južnoj Karolini promijenio se zauvijek. Očekujući da Sherry uđe u kuću, Smith je ponovno pogledao kroz prozor. Primijetio je da je njezin auto i dalje pokraj kutije za poštu, ali nje nigdje nije bilo. Odmah je osjetio da nešto nije u redu. Odlučio je pogledati. Sherry je bila dijabetičarka. Ako joj razina šećera u krvi nije uravnotežena, može postati dezorijentirana. Kada je došao do kraja kolnog prilaza, Smith je otkrio da je Sherin auto još uvijek upaljen i da su vrata širom otvorena. Ali njegova kći nije bila tamo. Kada ju je dozivao, nije bilo odgovora. Leži li možda negdje u šumi u nesvijesti ili u šoku? Postajao je izbezumljen od brige, vikao je sve glasnije. Sherry! Nigdje nikakva znaka. Sherry! Sherry je nestala. Smith je odmah pozvao pomoć. Na poziv se javio pomoćni šerif okruga Lexington. Objasnio je da Sherry nije tip osobe koja bi samo tako pobjegla. Bila je odgovorna.
No, šerif nije uzimao ništa zdravo za gotovo. Ispitivao je Smitha o njegovu odnosu s kćeri. Danas, nakon više od 10 godina, pomoćni šerif Louis McCarthy još uvijek se dobro sjeća njegovih dojmova obitelji Smith tijekom prvog razgovora sa Sherinim ocem. Raspravljali smo o ocjenama njegove kćeri, o tome kakvo je dijete bila. Utvrdili smo da nije bilo nikakva neprijateljskog raspoloženja između majke, oca i kćeri. Obitelj Smith je bila vrlo blisko povezana obitelj, vrlo religiozna. Jednostavno ste mogli osjetiti da su bili bliski, da takvo dijete ne bi pobjeglo samo od sebe. Istražitelj se nije mogao osloboditi osjećaja da se nešto loše dogodilo. I ista ta intuicija mu je govorila da to nema nikakve veze s njezinim zdravstvenim stanjem. Šerif je pozvao pomoć, ignorirajući vrijeme od 24 sata koje je potrebno prije nego što se nekoga službeno proglasi nestalim. I dok su čekali da stigne još policajaca, šerif i Robert Smith ponovno su prošli Sherinim putem, oprezno da ne bi uništili dokazni materijal. No, pretraživanjem golim okom nisu ništa postigli. Morali su čekati dodatnu opremu i još eksperata. Istražitelji su pročešljali mjesto zločina tražeći tragove guma, otiske stopala ili otiske prstiju. Nisu pronašli ništa. S obzirom da su znali da je sljedećih nekoliko sati kritičnih, vlasti su oformile radnu skupinu i organizirali masovno pretraživanje. Mogućnost da se radilo o otmici još je više uvjetovala brzu reakciju. Ovakvi se zločini ovdje jednostavno nisu događali. Okolni okruzi su poslali sve raspoložive policajce da im pomognu. U usko povezanoj zajednici kao što je bio grad Lexington, vijesti o Sherinu nestanku su se brzo proširile. Stotine mještana ponudili su da sudjeluju u potrazi. No svejedno nisu pronašli nikakav trag mlade žene. Istražitelji su zatražili stručno znanje FBI-a. Uputili su specijalnog agenta Johna Volmera iz FBI-eva ureda u Kolumbiji da sljedeće jutro posjeti dom Smithovih. Nigdje je nisu mogli pronaći. A nije bila iz obitelji za koju bi rekli da odmah postoje naznake da je s nekim pobjegla. Bila je iz dobre, stabilne obitelji. Odmah su pomislili da joj se nešto dogodilo, ali u tom trenutku nismo znali što. Potraga se ubrzano nastavljala. Stotine dobrovoljaca i policajaca radili su 24 sata dnevno. Kada govorite o traženju nekoga u okrugu od 1300 kvadratnih kilometara, to je gotovo kao da tražite iglu u plastu sijena. To je izuzetno teško jer ne znate gdje početi, niti kuda krenuti. Prošla su 2 duga vruća dana u potrazi, no još uvijek ni traga Sherry. Postalo je vjerojatno da se radi o otmici. Užasnute činjenicom da se takav zločin može dogoditi u njihovu gradu, stanovnike Lexingtona obuzeo je strah. Nigdje se nije moglo vidjeti dijete bez pratnje roditelja. Kako su sati prolazili, istražitelji su se nadali da još uvijek ima dovoljno vremena da pronađu Sherry neozlijeđenu.
3 dana nakon nestanka Sherry Faye oko 2:30 ujutro, telefonski je poziv uznemirio nemiran san Smithovih. Robert se javio na telefon. Glas koji nije prepoznao tražio je njegovu suprugu Hildu. Osoba je tvrdila da je Sherin otmičar. Ispričao se što je oteo Sherry i tvrdio je da će ju vratiti. Pojasnio je da svrha njegova poziva nije otkupnina. Rekao je Hildi da će kasnije toga dana u pošti primiti pismo. Obećao je da će nazvati ponovno i spustio je slušalicu. Policajci koji su boravili u kući Smithovih odmah su nazvali agenta Vollmera. Zbilja nije bilo jasno je li ona bila živa ili mrtva. Osoba koja je nazvala davala je naznake da je živa i da će ju vratiti. Mislim da su se u tom trenutku svi nadali da on govori istinu i da zapravo nije mrtva i da će se vratiti svojoj obitelji. Nadali su se da bi pismo moglo sadržavati neke tragove o tome gdje se Sherry nalazi i to bi im bio dobrodošao preokret u istrazi. No prvo su morali otkriti postoji li zaista pismo. Nisu željeli gubiti vrijeme, tako da su probudili upravitelja pošte i zapovjedili mu da otvori poštu prije svitanja. Zatim su se bacili na posao, pažljivo ispitujući pismo po pismo pošte koja treba biti podijeljena. Nakon pola sata upravitelj pošte je pronašao kuvertu koja je bila adresirana na Smithove. Pažljivo su je stavili u vrećicu za dokazni materijal i poslali su je u forenzički laboratorij na analizu. U kuverti su ispitivači pronašli pismo. Njihovo se uzbuđenje pretvorilo u užas kada su počeli čitati pismo. Imao je naslov Posljednja želja i oporuka. Počelo je ovako. Volim vas, mamice, tatice, Roberte, Dawn i Richarde i sve druge prijatelje i rođake. Moje će misli uvijek biti s vama i u vama. Lijes zatvoren. Žao mi je ako sam vas ikada na bilo kakav način razočarala. Samo sam željela da budete ponosni na mene, jer sam ja uvijek bila ponosna na svoju obitelj. S ljubavlju, uvijek Sherry Smith. Uz pomoć obitelji Smith, istražitelji su potvrdili da je rukopis Sherin. Ispitivači u laboratoriju započeli su mukotrpni zadatak analiziranja pisma. Traženje otisaka, vlasi, vlakana i drugih tragova potrajaće tjednima. I dok su se istražitelji nadali da će im dokument pružiti druge vrijedne tragove, uznemirio ih je sadržaj pisma. Bili smo šokirani, vrlo zabrinuti. Je li s njom sve u redu? U pismu je bilo nekoliko rečenica u kojima ona govori o... Jedna od njih je bila lijes zatvoren. Zašto bi dijete reklo nešto kao lijes zatvoren? Sherina je sudbina bila nejasna. Sve odgovore držao je otmičar. Obećao je da će nazvati ponovno. A dok ne nazove, obitelj Smith očajnički se nadala. Samo nekoliko dana nakon nestanka Sherry Faye, njezin je otmičar nazvao da bi provocirao obitelj. Otada su agenti postavili magnetofon mimo već postavljenog prisluškivača na telefonu Smithovih. Snimljen otmičarev glas bio bi od neprocjenjive vrijednosti. Ako osumnjičenik nazove ponovno, oni će biti spremni. Čekanje je bilo strašno. U 8 sati navečer, 3. lipnja, zazvonio je telefon. Go ahead and answer it. Try to stay on the phone as long as possible. Hello? Halo? Bio je to isti glas kao sinoć.
razgovarao je s Hildom. Jeste li danas primili pismo? Jesam. U redu, onda znate da ovaj poziv nije prevara. U redu, slušajte veoma pažljivo, žurim se. Znam da pokušavaju ući u trag ovim pozivima. Je li Sherry s vama? Ona je sada dio mene, fizički, mentalno, emocionalno, duhovno. Naše duše su sada jedno. Vaše duše su sada jedno? Da, i pokušavamo to riješiti. Tako da vas molimo da učinite ono što od vas tražimo. Praćenje poziva bilo je uspješno. Osumnjičeni je zvao iz govornice koja je bila oko 30 km od Sherryna doma. Policajci su odjurili do tog mjesta u nadi da će ga uhvatiti dok je još na telefonu. Ali kada su stigli, jedino su pronašli slušalicu kako visi na žici. Pobjegao je, a nije ostavio nikakve tragove, čak ni otiske prstiju. Sherryna starija sestra Dawn pamti tu bolnu neizvjesnost. U to vrijeme nisam baš razumjela što se događa. Nisam razumjela da je on bolesna osoba. U životu nikada s tako nekim nisam imala posla, ali zaista sam i vjerovala da će se brinuti za nju i da mora postojati neki razlog iza tog ludila. Otmičarevi telefonski pozivi nisu razotkrili gdje je Sherry. No FBI-u su nudili prvo zapažanje vezano uz način na koji ovaj grabežljivac razmišlja. U ovog zločinca mogli su prodrijeti FBI-evi stručnjaci za sastavljanje profila kriminalaca u Quanticu. John Douglas bio je pionir behaviorističkog kreiranja profila za FBI. Oni suradnici razvili su istražnu alatku na osnovi 25-godišnjeg intervjuiranja osuđenih ubojica, piromana, silovatelja i bombaša. Kada netko zatraži profil, ono što oni traže su karakteristike koje uključuju spol, dob, rasu, ponekad tjelesnu građu, stupanj obrazovanja, tip profesije. Da bi utvrdio te karakteristike, stručnjak za profile pokušava razmišljati poput ubojice. Pokušava razotkriti njegove motivacije. Ispitivanje svakog aspekta zločina razotkriva obrasce ponašanja. Ono što se pojavi je profil koji opisuje kakav je najvjerojatniji tip osobe ubojica. Nakon pažljivog istraživanja svakog detalja Sherryne otmice, Douglas je došao do profila osumnjičene osobe. Oslikao je otmičara kao bijelca koji je u kasnim 20-ima ili ranim 30-ima, nadprosječne inteligencije. Najvjerojatnije radi kao fizički radnik. Zvučalo je kao da je elektronski promijenio svoj glas, pa najvjerojatnije radi sa strujom. Pretpostavlja se da je ranije bio kažnjavan. Douglas je isto tako natuknuo da najvjerojatnije živi u blizini. Ton i sadržaj njegovih telefonskih poziva davali su naznaku da se radi o asocijalnom, obsesivno-kompulzivnom čovjeku. Ako stres svakodnevnog života postane prevelik, on će se slomiti. Osjećat će da je primoran nadoknaditi vlastitu neadekvatnost putem nasilnih radnji. On je tip osobe koja se osjeća kao da je jedno zrno pijeska, tamo gdje postoje milijarde i milijarde zrna. Osjeća se ništavno. Osjeća se kao da je nitko i ništa. I kako onda može taj nitko, taj lik, ta osoba koja je nevjerojatno debela, koja sebe ne cijeni, koja je neprivlačna, kako ona može postati netko? Tražit će žrtve za koje nema šanse da bi drugačije ikada s njim stupile u kontakt. Kao na primjer sa Sherry Faye Smith. Tako da po prvi put u njihovu životu one mogu biti moćne. 5. lipnja Smithovi su primili još jedan poziv. Ovaj put dao obitelji upute gdje će pronaći Sherry. Slušajte pažljivo. Idite autocestom broj 378, zapadno do kružnog toka. Skrenite lijevo kod zgrade koja ima bijeli rub, 1,80 m ispod zemlje. Čekamo vas, Bog nas je izabrao.
Istražitelji su odjurili na lokaciju, nadajući se da će možda još uvijek naći živu. Šest dana nakon njezina misterioznog nestanka, istražitelji su pronašli truplo Sherry Faye Smith. Kada je obitelj Smith primila poziv o lokaciji trupla, odmah smo otišli tamo. I naši najgori strahovi su se obistinili. Sherryno je truplo ležalo u šumi, oko 30 km od doma iz kojeg je nestala. Njezina su otmičara sada tražili zbog ubojstva. Tjedan dana na 37,8 stupnjeva uzelo je svoj danak. Visoki stupanj raspadanja bio je prednost za ubojicu. Mrtvozornik nije mogao utvrditi ni točni razlog, ni vrijeme smrti. Johnu Douglasu su lokacija i stanje mjesta zločina pružili daljnji uvid u način razmišljanja osumnjičenog. On je imao nekakvu zločinačku sofisticiranost, jer mislim da je čekao da nastupi visoki stupanj raspadanja, koji će onda otežati policiji da utvrdi uzrok i metodu smrti. Potvrda o Sherrynu ubojstvu zgrozila je Lexington. Oko 1000 ljudi okupilo se na pogrebu. Te večeri nakon Sherryna pogreba ubojica nije mogao odoljeti da ne nanese još boli. Sherryna teta Beverly javila se na telefon. Beverly ga je zadržavala u nadi da će tako dobiti na dragocjenom vremenu da bi mogli ustanoviti otkuda je poziv upućen. Osumnjičenik je prijetio da će spustiti slušalicu ako odmah ne može razgovarati s Dawn. Halo? To je jednostavno izmaklo kontroli, a ja sam samo htio voditi ljubav s Dawn. S kim? Sa Sherry. Nadam se da ćete mi oprostiti. Kada ste ubili Sherry, je li se pomirila s tim? Nije se bojala ili nešto slično? Nije, pomirila se. Znala je da je Bog s njom i da će postati anđeo. Sherryna mama, shrvana od boli, inzistirala je da razgovara s ubojicom svoje kćeri. Jeste li joj rekli da ćete ju ubiti? Da, jesam i dao sam joj da izabere. I izabrala je davljenje. O Bože, kako ste mogli? Ni FBI-u, ni mjesnim istražiteljima nije promaklo da je ubojica zabunom rekao Dawn kada je govorio o Sherry. Pripremili su se na mogućnost da će taj ubojica možda preusmjeriti svoje smrtonosne obsesije na Dawn. Ubojica će obaviti još samo jednu stvar prije nego što prestane s jezivim pozivima. A profil je predvidio da ako je ubio jedanput, da će ubiti ponovno. U lipnju 1985. FBI-evi istražitelji su i dalje lovili otmičara i ubojicu 17-godišnje Sherry Smith. I dok su se istražitelji usredotočili na ubojstvo, lukavi je grabežljivac slijedio druge žrtve. U petak 14. lipnja, 2 tjedna nakon Sherryne otmice, neki muškarac zgrabio Debru May Helmig dok se igrala s bratom u dvorištu ispred kuće. Imala je samo 9 godina. Dječje je vrištanje uznemirilo susjedu, ali žena nije bila dovoljno brza. Otmičar je uspio pobjeći usred bijela dana. Njezina je susjeda ponudila jako općenite informacije.
Međutim, općeniti opis osumnjičenika i njegove metode bili su slični onom čovjeku kojeg je FBI tražio zbog Sherina ubojstva. Šerifi okruga Richland odmah su kontaktirali ratnu skupinu u obližnjem Lexingtonu. Znali smo za tu otmicu nekoliko trenutaka nakon što se dogodila, tako da smo se i na nju fokusirali. Mislim da su svi znali da su ova dva slučaja povezana. John Douglas je smatrao da je ovaj slučaj još hitniji. Sudbina Debre May Helmick izgledala je gotovo izvjesna. Ako ne mogu naći žrtvu koja im odgovara, napašće bilo koga tko je na raspolaganju. Ovdje je bio slučaj sa Debrom May Helmick. Vijesti o drugoj otmici natjerale su Douglasa da dođe iz Quantica u Virginiji u Južnu Karolinu. FBI se nadao da će moći pronaći 9-godišnju Debru May Helmick prije nego što joj oduzme život. U slučaju Smith, ubojičini telefonski pozivi za istražitelje bili su kritična veza. Prošao je gotovo cijeli tjedan od Debrina nestanka, a on im se nije javio. Da bi ga natjerali da se javi, Douglas je osmislio plan. Ključni element tog plana izlagao je Don Smith opasnosti. Douglas je morao zamoliti Smithove da svoju drugu kćer izlože riziku, kako bi mogli uhvatiti Sherina ubojicu i pronaći malu Debru. Don je pristala. Često su ljudi mislili da smo blizanke, vrlo smo slične, tako da su smislili plan da ako se ja javim na telefon, da bi on možda skrenuo fascinaciju sa Sherry na mene. Kad bi ga ja mogla dovoljno dugo zadržati na telefonu, pričajući o Sherry, o njemu, o bilo čemu, onda bi oni mogli ući u trag pozivu i uhvatiti ga. Douglasova je strategija bila usmjerena na misu zadušnicu za Sherry. Istražitelji su reklamirali misu u mjesnom tisku. Agenti su se nadali da će pažnja usmjerena na prvu žrtvu rasplamsati ubojičinu fascinaciju s Dawn. Douglasu je trebalo još nešto kao mamac za zamku, neka osobna stvari Sherine sobe. S obzirom na njegovo iskustvo, Douglas je znao da seksualne grabežljivce često privlače osobne stvari njihovih žrtava. Žele nešto što mogu zadržati, a što će ih podsjećati na žrtvu. Nešto što mogu izložiti kao trofeje. Primijetio je medvjedića koalu. On je bio maskota sveučilišta koje je namjeravala pohađati. Na dan mise agenti u civilu bili su posvuda, nadajući se da će njihov osumnjičenik posjetiti groblje. I dok je obiteljski svećenik pohvalno govorio o preminuloj, Dawn i njezini roditelji su se okupili. Iako je Dawn bila voljna dobrovoljno namamiti ubojicu u zamku, opasnost koju je taj čin predstavljao svima je bila na umu. Nije se moglo predvidjeti što osumnjičeni može učiniti. Pojačali smo sigurnosne mjere oko Dawn. Bili smo vrlo zabrinuti da Dawn ne postane sljedeća žrtva. Zatim, kao što je bilo planirano, Dawn je na sestrin grob stavila cvijeće i medvjedića. Sada su jedino mogli čekati. Koristeći Douglasov profil, FBI-evi agenti su uputili Dawn kako da se odnosi prema osumnjičenom kada nazove. Rečeno mi je da mu nikada ne prijetim, da nikada ne budem gruba, da zaista imam razumijevanja i suosjećajnosti. Mislim da mu se to svidjelo, jer je dobio dojam kao da on kontrolira situaciju i mislim da je u tome uživao. Nakon mise je nekoliko poziva upućeno domu Smithovih. Ubrzo nakon ponoći, telefon je opet zazvonio u kući Smithovih. Hello? Dr. Dawn Smith from Sherry. Will you back with
I kako se Douglas i nadao, optuženik je zagrizao mamac. Ubojica se usredotočio na Dawn. Jasno joj je naznačio da će ona biti njegova sljedeća žrtva. Usprkos prijetnji, Dawn je razgovarala s njim, trpeći maltretiranje čovjeka koji joj je ubio sestru, dok su dužnosnici pokušavali ući u trag pozivu. Zatim, prije nego što je spustio slušalicu, ubojica je dao upute. Specijalni agent John Vollmer bojao se da se ubojica neće zaustaviti na ovome. Kada je nazvao u svezi s Debrom Helmick, onda se rukovodite mogućnošću da imate posla s mogućim serijskim ubojicom, za koga sumnjate da je do sada ubio najmanje 2. Možda neke druge prije njih i možda će nastaviti ubijati. Usprkos Douglasovu uspjehu u navođenju osumnjičenoga da nazove, nitko nije predviđao koliko će daleko ubojice ići da bi izbjegao da ga otkriju. Praćenje poziva izvan njihova područja oduzelo im je dodatno vrijeme. Osumnjičenik je i ovaj put napustio telefonsku govornicu nekoliko trenutaka prije nego što su vlasti uspjele doći do njega. Bili smo jako blizu njegovu uhićenju u nekoliko navrata i gotovo kao da je to osjetio, počeo je nazivati sa sve udaljenijih lokacija. Drugi istražitelji su se uputili tamo kamo ih je poslao i pronašli su ubijenu 9-godišnju Debru Helmick. Riskantni pothvat nije uspio. Sada je Dawn bila najvjerojatnija meta. Istražitelji su se bojali da će ju ubojica pokušati oteti. Mala količina dokaza frustrirala je FBI-eve istražitelje i mjesnu policiju. Ali uskoro će forenzička analiza dovesti do najvećeg preokreta u istrazi. Pismo Posljednja želja i testament koje je napisala Sherry Smith bilo je na analizi kod Gail Heath, ravnateljice odsjeka za dokumente pri policijskom laboratoriju Južne Karoline. Koristeći ESDA stroj, Heath se nadala da će doći do čvrstih dokaza. ESDA je akronim za elektrostatički aparat za detekciju, koji može otkriti slike koje su nevidljive golim okom. Radi na principu koji je suprotan onom na kojim počiva tiskarski stroj. Umjesto premazivanja tintom uzdignutih slova da bi se stvorila slika, ESDA na dokumentu koji se ispituje ispunjava ureze grafitom. Kada se preko dokumenta prevuče film za stvaranje slike, dobije se čitljiva slika. Nakon nekoliko sati ispitivanja dokumenta, Heath je pronašla urezani zapis. Činilo se da se radi o telefonskom broju i imenu. Kod tog imena i broja bili smo u mogućnosti očitati cijeli pozivni broj, prva 3 broja predbroja, sljedeća 2 slova. Za treće nismo bili sigurni i zatim smo imali i 4. broj. Ime na podlošku bilo je Joe. Na osnovi pozivnog broja istražitelji su utvrdili da je broj iz Alabame. Da bi popunili znamenku koja nedostaje, istražitelji su nazvali sve kombinacije telefonskog broja, dok nisu došli do stranke koja je imala isto ime koje je bilo navedeno na podlošku. Broj je pripadao čovjeku koji se zvao Joe Shepard. Istražitelji su pažljivo pregledali ispis njegovih poziva. Saznali su da je primio poziv s jedne adrese koja je bila malo izvan Lexingtona na jezeru Mury. Mjesna je policija otišla na tu adresu u Alabami. Upoznali su Joea Sheparda. Nikako nije odgovarao profilu ubojice.
Iako nije bio osumnjičen, svejedno može biti važna spona s ubojicom. Policija je morala otkriti vezu između njega i telefonskog poziva s jezera Muri u Južnoj Karolini. Shepard je objasnio da je upućen iz doma njegovih roditelja. Policajci iz Južne Karoline potvrdili su da na toj adresi žive roditelji Joea Sheparda, Alice i Sharon Shepard. Istražitelji su otišli na tu adresu. Kuća se nalazila samo oko 3 km od mjesta gdje je policija pronašla truplo 9-godišnje Debre Helmik. Saznali su da Alice radi kao električar. Radilo se o profesiji koju je predvidio FBI-ev profil. U trenutku kada su policajci zakucali na vrata, kolnim prilazom došao je jedan auto. Kada su istražitelji vidjeli Shepardove, odmah su znali da su opet u slijepoj ulici. Osim profesije Alisa Sheparda, ništa drugo nije odgovaralo profilu. Svejedno su ih ispitali. Shepardovi su rekli da su se nedavno vratili s puta na kojem su bili 6 tjedana. Policajci su ih usput pitali jesu li čuli za ubojstva. Policija je primijetila da je svakim daljnjim pitanjem gospođa Shepard bivala sve zabrinutija. Shepardovi su počeli sumnjati na čovjeka koji im je čuvao kuću, Larrya Jeana Bella. Kad su počeli opisivati Bella, elementi iz profila su mu točno odgovarali. Radilo se o bijeljcu od 30 godina, koji je živio s roditeljima. Ponekad je pomagao Alisu pri izgradnji kuća. Prije nekoliko dana, kada su se Shepardovi vratili s praznika, Bell ih je pokupio na aerodromu. Raspravljao je s njima nadugo o slučajevima. Pomno je pratio vijesti o ubojstvima. To su bili daljnji dokazi o pedantnom umu i ponašanju koji su bili u skladu s profilom. Rekli su da je sačuvao članke iz novina. I na putu od aerodroma do njihove kuće ispričao im je detalje u vezi sa slučajevima. Bilo je zastrašujuće koliko je profil bio točan. Sumnjajući da je ubojica koristio oružje da bi prisilio Sherry Smith da uđe u auto, pitali su Alisa Sheparda ima li vatreno oružje. Shepard ih je odveo do ladice gdje drži pištolj. Na njegovo iznenađenje, pištolja nije bilo. Policajci su ih zamolili da pođu s njima do policijske postaje. Željeli su da Shepardovi poslušaju snimke telefonskih poziva koje je ubojica uputio obitelji Smith. Istražitelji su trebali saznati pripada li glas sa snimki njihovom kućepazitelju. And then they'd find out I'm sane, and then I'd get tried and get sent to electric chair, put in prison the rest of my life. I'm not going to stay in prison the rest of my life. I'm not going to... Iako je osoba možda elektronskom spravom promijenila svoj glas, Shepardovima je bilo jasno da se radi o njihovom kućepazitelju Larryu Jeanu Bellu. Svi smo bili radosni. Nismo mogli pokazati kako se osjećamo, ali u tom trenutku smo znali da smo ga našli. Shepardovi su rekli policiji da očekuju Bella u 7:30 sljedeće jutro da bi obavio neke poslove. Istražitelji su motrili Bellovu kuću. Larry Jean Bell je autocestom krenuo prema kući Shepardovih. Nije primijetio da ga slijedi neoznačeni policijski auto. Policajci su javili drugom autu koji je čekao da mu prepriječi put na nadolazećem križanju.
26. lipnja 1985. u 7:20 istražitelji su napokon ulovili u zamku neuhvatljivog Larrya Jeana Bella. Ovaj su put istražitelji bili jedan korak ispred njega. Bell je uhićen bez pružanja otpora i odveden je u policijsku postaju na ispitivanje. Sada, kada je Bell bio u pritvoru, istražitelji su još uvijek trebali sastaviti precizni slučaj. Kombinirajući čvrste forenzičke dokaze s FBI-evim profilom, policija Savezne države Južne Karoline uhitila je Larrya Jeana Bella pod sumnjom da je odgovoran za otmicu i ubojstvo. Ali sada su morali dokazati da je on zaista ubojica Sherry Smith i Debre Mae Helmig. Pravobranitelj okruga Lexington, Donald Myers, trebao je sastaviti slučaj. Myers, koji je cijelu karijeru bio tužitelj, bio je odlučan osuditi ubojicu. Nije mi se sviđao Larry Jean Bell i prije nego što sam ga upoznao. I znao sam da je to slučaj koji je imao najveći publicitet koji ćemo ikada imati. Slučaj s najvećim publicitetom do toga trenutka u Južnoj Karolini. Odlučio sam napasti ga sa svim sredstvima koja sam imao. Iako su postojali jaki dokazi protiv Bella, radilo se samo o dokazima na temelju indicija. No u Južnoj Karolini priznanje može jamčiti maksimalnu kaznu. Myers je želio biti siguran da Bell više nikada neće biti u mogućnosti oduzeti nečiji život. Želio je priznanje. Opet su pozvali FBI u pomoć. Predložili su da pripreme sobu za ispitivanje koja bi izmamila samooptužujuću izjavu. Na primjer, zemljovid koji pokazuje s koje su lokacije upućeni telefonski pozivi. Zatim neke fotografije žrtve. Tako da kada pogleda po sobi, da ga one podsjete na žrtvu. Na stolu, na primjer, možete držati kartice s otiscima prstiju. Možete staviti bilježnice ili ormar s registrima na kojima piše njegovo ime. Tako da ga sve navodi na pomisao da ste istragu usredotočili na njega. Da imate dokaze protiv njega, tako da može odlučiti dati priznanje. I dok su se policajci pripremali za ispitivanje, drugi su detektivi dobili nalog za pretres kuće Shepardovih. Sljedećih 12 sati tim forenzičara pročešljao je svaki kvadratni centimetar kuće. Kao što je profil i predvidio, kuća je bila u savršenom redu. Bila je pedantno očišćena, posebno soba u kojoj je boravio Larry Bell. Ali ispod uredne površine tim je otkrio dokaze o njegovoj devijantnosti. Netaknuta posteljina na krevetu skrivala je tanki prljavi madrac, a ispod njega su se nalazili porno časopis i pištolj, koji je odgovarao pištolju gospodina Sheparda koji je nestao. Unatoč tome što su tepisi nedavno bili očišćeni usisivačem, istražitelji su pronašli plavu vlas. U laboratoriju su potvrdili da se radi o vlasi Sherry Smith. Dok su istražitelji i dalje tražili dokaze u domu Shepardovih, detektivi su tijekom ispitivanja provodili FBI-evu strategiju. Prvo su se pobrinuli da Bellu bude ugodno. Slijedili su Douglasov savjet da s osumnjičenim razgovaraju na način da mu ne prijete. Pravili su se da s njim suosjećaju, da razumiju njegovu bol. Prošli su s optuženim kroz hrpu optužujućih dokaza. Iskoristili su svaku priliku da ga podsjete na žrtve. Bell je sve negirao. Međutim, imao je čudni zahtjev. Želio je upoznati Dawn i Hildu Smith.
Nadajući se da će majka i sestra prve žrtve možda moći izazvati priznanje, Smithovi su pristali. Hilda i Don pokušale su se pripremiti. Napokon su ušle u sobu i suočile su se sa Sherinim ubojicom. I počeo je mrmljati, govoriti da mu je žao, da osoba koja sjedi u stolici ne može biti osoba koja je to počinila. Ali drugi Larry Bell je mogao biti taj. Nije baš imalo smisla. Tako da pamtim da sam tamo sjedila, pamtim da sam ga gledala. Sjećam se da sam ga slušala i jedino što sam zaista osjećala bilo je gnušanje, jer sam znala da je to on. Ali moja majka mu je rekla najnevjerojatniju stvar. Rekla mu je, ja znam da ste vi čovjek koji je ubio moju kćer. I iskreno mogu reći da vas ne mrzim. I njemu su oči bile pune suza. Bellovo emocionalno slamanje išlo je samo do suza. Nikada nije priznao onako kako su to vlasti htjele. Nakon tjedana gomilanja dokaza, Myers i istražitelji počeli su sastavljati slijed događaja. Bell je primijetio Sherry Smith nakon što je odvezao mamu doktoru. Nešto što je ta djevojka imala aktiviralo je njegove pohotne žudnje. Kada je napustila parkiralište, Bell ju je slijedio. Nije ju ispuštao iz vidokruga. Sherry nije primijetila da ju slijedi auto. Skrenula je u kolni prilaz i zaustavila se kod kutije za poštu. Bell nije gubio vrijeme. Sasvim ju je iznenadio. Doveo je Sherry u dom Shepardovih na jezeru Muir. Otkazao je večeru s prijateljima. Rekao im je da želi ostati u kući Shepardovih i gledati bejzbol. Već je vezao Sherry za krevet. Dokazi su ukazali na činjenicu da je Sherry bila silovana. Prije nego što ju je ubio, Bill je prisilio Sherry da napiše posljednju želju i oporuku. Dvanaest sati nakon što je nestala, prekrio joj je usta debelom ljepljivom trakom i ugušio ju je. Istražitelji su smatrali da je do 5 ujutro bila mrtva. To je vrijeme za koje Bell tvrdio da su njihove duše postale jedno. Trebalo je manje od pola sata poroti od 12 stanovnika Južne Karoline da ga proglase krivim za ubojstvo prvog stupnja. Myers je gonio Bella na odvojenom procesu za ubojstvo 9-godišnje Debreme Helmik. I drugi je put proglašen krivim. Kada je Bell osuđen, obitelj Smith je mogla početi ponovno graditi svoje živote. Imali smo osjećaj olakšanja, jer sada to ne može učiniti meni i nikom drugom, i ići će u zatvor. Larry Gene Bell platio je najvišu cijenu za svoje sadističke zločine. 4. listopada 1996. smaknut je na električnoj stolici. Iako će se uvijek osjećati gubitak Sherry Smith i Debre May Helmik, život u Lexingtonu polagano se vratio na normalu. S umijećem i odlučnošću, policija Južne Karoline i FBI zatvorili su slučaj u ožalošćenom gradu.